U te očekuje danas zasjedalo općinsko vijeće. Na dnevnom redu našao se rebalans budžeta od proteklih 6 mjeseci, u periodu od januara do juna ove godine. Na sjednici se razmatrao izveštaj o radu općinskog načelnika. Mi smo danas uradili drugi rebalans budžeta u ovoj godini i on rebalansan iznosi za ovu godinu negdje 4 miliona 700.000 konvertnih maraka, manji je za 500.000 konvertnih maraka u odnosu na ranije rebalansiran iz razloga što određene projekte nećemo uspjeti znači završiti u ovoj godini. Kako je kazao načelnik Muminović, od oktobra mjeseca općina Teočak počinje subvencionirati troškove mjesečne karte za učenike koji pohađaju srednju školu. Na prostoru Teočak određene udaljenosti, a pogotovo da vršimo subvenciju mjesečne karte za srednjoškolce iz Teočaka koji putuju u Tuzlu, s obzirom da je i onako visoke cijene mjesečne karti po tvrdnjama roditelja koje su bile su sad dodatno povećane, znači zbog ukupne cijene na tržištu. Na dnevnom redu sjednice bila je i odluka o osnivanju javne ustanove za kulturu i sport. U cilju unapređenja ostvarivanja prava na kulturu, sport, muzejsku djelatnost, Općinsko vijeće Teočak donijelo odluku o osnivanju javne ustanove Centar za kulturu i sport Teočak. Ova ustanova će u narednom periodu upravljati objektima Bosanskog kulturnog centra Teočak, sportska dvorana Teočak, centar civilne zaštite i druge javne površine prostora naše općine. Općinsko vijeće Teočak je donijelo odluku o stipendiranju studenata za akademsku 2021/2022 godinu. Uslove konkursa ispunilo je 5 studenata koji će dobiti stipendiju od po 1000 konvertibilnih maraka.